svijet. Kada ste sjetni ili sretni. I sve dok ste sa nama, sve dobro je moguće. BH Line. Mjesto mirnog života nestalo je u trenu. Bilo me je strah povratka, ali odlučio sam se vratiti. Da se opet sretnemo. Da se suočimo. Postoje institucije i ljudi koji će mi pomoći. Samo tako mogu imati budućnost. Suočiti se sa prošlošću i otvoriti vrata budućnosti. Vrijeme može da iznenadi, a motor nikada. Ulja za poljoprivrednu mehanizaciju Rafinerije Modriča. Rafinerija Modriča. Bez iznenađenja.